reguliranje rada nedjeljom bilo jedno od naših ključnih izbornih obećanja na parlamentarnim izborima 2020. Zakon o trgovini je dugo raspravljan, konzultirane su sve moguće ciljne skupine, svi partneri, svi socijalni partneri, sindikati, poslodavci, provedena javna rasprava. S obzirom da je Hrvatska turistička zemlja, našli smo jedan model u kojem se po meni dobro balansira i poslovni život i privatni život, i sa 16 radnih nedjelja praktički smo omogućili da sve destinacije mahom na obali mogu biti organizirane na način da svi rade nedjeljom dok traje sezona, i to je intenzivna, recimo od 1. lipnja do 1. listopada. Što se tiče sajamskih dana, ne bih rekao da se radi o nekakvom doskakanju ili nekoj rupi u zakonu, obrnuto, dakle to je predviđeno zakonom, mi smo o tome razmišljali i zato to vidim da ne predstavlja biti nikakav problem. Ja vjerujem da će se i naši sugrađani, kao što su se navikli mnogi drugi u Njemačkoj, Francuskoj, Austriji, u Sloveniji, vrlo brzo navići na to da nedjelju ipak možemo malo posvetiti sebi, posvetiti svoje obitelji. Ne moramo nužno to činiti u trgovačkim centrima i njima će se promet distribuirati na ostale dane, tako da će se to sve nakon nekoliko mjeseci poslušati. Stanje u Grčkoj jučer je komentirao predsjednik Milanović, kaže da je to ratno zarobljeništvo, da ako je to Europska unija, bolje da je nema. Što vi kažete na cijelu situaciju i na njegove komentare? Ja bih najprije podsjetio o čemu je riječ. Dakle, imali smo utakmicu koja je trebala biti održana između AEK-a i Dinama. UEFA je donijela formalnu zabranu da gostujući navijači mogu uopće ući na stadion. Dio naših državljana je otišao dolje u svojoj organizaciji. Hrvatska policija o tome obavijestila i crnogorsku, i srpsku, i albansku, i grčku policiju. Dakle, bili su upozoreni kada je riječ o grčkoj policiji da bi se mogla dogoditi jedna skupina ljudi dođe, koja je očito išla dole ne gledati utakmicu, nego se sukobiti sa navijačima AEK-a. Ja sam to vrlo jasno rekao i ponovit ću to još jednom i danas. Sport da, nogomet da, sportsko navijanje da, huliganizam ne. I to snažno ne huliganizmu. Moramo malo uspravno stati oko ključnih vrijednosti u društvu. I s te strane, nama je itekako žao da se ovo dogodilo uopće. Ja sam stoga i nazvao grčkog kolegu Mitsotakisa i osudio nasilje, izražio žaljenje što je poginuo jedan mladi čovjek tijekom tih sukoba, ne prejudicirajući tko je za to odgovoran. Mi smo kao vlada i kao diplomatska služba i ministri u stalnom kontaktu sa svojim kolegama. Ministar Grlić Radman je u kontaktu s ministrom vanjskih poslova Grčke, ministar Malenica sa ministrom pravosuđa. Naše veleposlanstvo i konzularni odjel je non stop na raspolaganju svim našim državljanima dole u kojim su trenutno pritvoreni u grčkim zatvorima. Ja sam kontaktirao kolegu Mitsotakisa, zatražio sam da nam zajamči grčka država sigurnost naših građana u pritvoru u grčkim zatvorima. I na tome ćemo inzistirati. Inzistirat ćemo isto tako i na pravednom i na brzom procesu, jer to je ono što u ovom trenutku najbitnije. Vi, kao što znate, oni su prema grčkom zakonu optuženi za tri djela. Jedno je udruživanje u neku kriminalnu organizaciju, drugo je nanošenje ozljeda i treće je prouzročenje materijalne štete koja se dole dogodila. Tome, to su ozbiljna djela koja se stavlja na teret. Ja sam uvjeren da oni koji su eventualno povezani sa ovim slučajem gdje je došlo do, nažalost, smrti jednog državljanina, njih ne može biti 100, ne može biti 98, to je sigurno. I stoga apeliramo na grčke vlasti da što brže i efikasnije provedu ovaj postupak i da se, naravno, velika većina tih hrvatskih državljana praktički deportira u Hrvatsku. Dakle, to je ono što prenosimo kao poruku. S druge strane, moramo imati na umu da je cijeli taj slučaj u rukama grčkog pravosuđa, u rukama grčkog tužiteljstva, pa onda kasnije grčkih sudova, ne grčke izvršne vlasti. Dakle, zamislimo da je to sad bilo u Hrvatskoj i da je u Hrvatskoj uhićeno 100 grčkih državljana. I da sad mene zove Mitsotakis, da li mislite da bi naše tužiteljstvo, državno odvjetništvo ili naši sudovi odmah poslušali ako ih nazove neko s političke razine pa da djeluje? Dakle, moramo stvar sagledati realno. Sva pomoć, potpora, angažman Hrvatske države, hrvatske diplomacije maksimalan, i tu
s indignacijom odbacujem sve ove teze koje postoje u eteru medijskom, da se kao Hrvatska država ne brine o svojim državama. Obrnuto, brinemo se od prvog trenutka i to konzistentno, jedino ispravno kako treba, a za razliku od Milanovića, ne na način da vrijeđamo grčko pravosuđe. Dakle, ove njegove izjave koliko god možda mogu naići na odobravanje nekoga ko se solidarizira s našim državama tamo, koliko će im to štetiti. Dakle, nije poanta da mi koji u ovom trenutku trebamo razumijevanje grčke strane, svih institucija vlasti, da onda on šalje poruke koje su dole jako loše primljene, jako loše doživljene, da oni su de facto i suci reagirali, ali moram priznati da ni politička razina nije baš oduševljena sa tim izjavom. Prema tome, bilo bi dobro, kao što su roditelji naših državljana meni pisali da im pomognemo, ja to činim i pomažem, i to radi cijela vlada i cijela diplomacija, da isto tako možda njega zamole da im ne pomaže više. Što im on više bude ovako pomagao, to će sinovi ovih roditelja vjerojatno duže biti u grčkom pritvoru. Razmislio što bih napravio, što možete napraviti kao premijer, s ljudske strane razumijete li očaj tih roditelja čija su djeca sad u Grčkoj, a opet što vi možete s nekakve političke razine? Sad sam vam ispričao sve što radimo. Dakle, naravno da razumijemo njihovu situaciju, naravno da nam je drago zbog toga, naravno da razumijemo apel roditelja koji bi htjeli da nam se djeca vrate što prije u Hrvatsku, međutim, treba realno sagledati stvari. Oni su otišli dolje, nisu pitali ni mene ni vas što će dolje raditi, je li točno? Je, dakle, neko ih je organizirao, neko ih je okupio, nekako se to dogodilo. Dogodilo se da je u sukobima došlo i do smrti jednoga grčkoga navijača, to je za svaku osudu, dakle, to još jedan put naglašavam snažno, za svaku osudu je nasilje. Nasilje i tuče, mlačenje između navijača i to predmetima koji na kraju dovode do smrtnih posljedica nisu ono iza čega mi stojimo. Mi kao vlada smo protiv toga. Mislimo da je to loše za Hrvatsku, za našu reputaciju, za zemlju, za sport, za sve ono što bi sport trebao biti. Sport je zdravlje, sport je timski duh, sport su vrijednosti, sport je škola za život ako hoćete. Sigurno nije ovo. Prema tome, mi ćemo pomoć hrvatskim državljanima, ovim mladim ljudima koji su dole, na maksimalno angažiran način, vodeći računa o tome da oni dole nisu išli na maturalac, nisu išli na ekskurziju, nisu išli na godišnji odmor, nisu išli u turizam u Grčku, otišli su dole svjesni da ne mogu ići na utakmicu. I dogodilo se ono što se dogodilo. Prema tome, mi očekujemo brzi proces u Grčkoj i da se velika većina tih ljudi deportira i vrati u Hrvatsku. Jer što kažu? Non stop, dakle, naše veleposlanstvo stalno dolje u kontaktu. Podsjećam vas još jednom, odluke ovome ne donosi izvršna vlast. Jasno, ali što ovome, smo vam odgovorili? Što Hrvata se ovome, nije tuklo sa zrakom? Ovome odluke donose tužiteljstva, policija grčka, nakreće donosi odluke suci. Mi želimo stvoriti ozračje u kojem će proces biti pravičan, u kojem će biti zajamčena sigurnost u pritvoru, kao će što skorije većina njih se vratiti. Kako komentirate onda apel roditelja koji žele da se prebaci taj slučaj na Hrvatsku sud? Sad sam vam to rekao, dakle, oni su uputili pismo, ministri, odnosno državna tajnica iz Ministarstva vanjskih poslova primila je skupinu roditelja prije dva dana, u nedjelju to bilo, u Ministarstvu vanjskih poslova, objasnila im sve što radimo. Stalno smo u kontaktu, radimo to na način koji može pomoći našim državljanima, a ne koji će pomoći. To je jako važno i bitna poruka i mislim da je to ključno da je svi razumijeli. Da li ovo biti neka prekretnica u hrvatskom rješavanju problema huliganizma? Da se konačno izdvoje huligani od navijača, da se sigurnosni aspekt digne još na više razine? Diže se stalno, dakle, mislim da s te strane napori koji ulažemo u Hrvatskoj, napori koji ulaže hrvatska policija, napori koje smo radili kroz obrazovni sustav, napori i u konačnici kroz kontakte sa navijačkim skupinama, jednostavno moraju dovesti do trijaže. U ovakvih slučajeva nema nikakve koristi nikom. Ima samo velike i teške štete tim našim državljanima koji su dolje, koji su sada u pritvorima, boje se za svoju sigurnost u grčkim zatvorima. Štete reputacijske za zemlju, dakle, imate skupinu navijača koja je ostala otišla na način, tamo se tu
ključ na način da dođe i do smrtne posljedice. Ne kažem da je neko od njih to napravio, ali je do toga došlo. Da nije bilo te tuče, vjerojatno bi ovaj malo bio živ, dakle budimo realni. To je to. I treće je da moramo razdvojiti navijače, sport, u ovom slučaju nogomet, od huliganizma, divljaštva, tuča i svega onoga što ne podržavamo. Mi smo izrazito izrazito protiv toga. To je loše za nas. Mi smo u konačnici svjetska velesila zemlja koja ima u zadnjih 5 godina jedno srebro, jednu broncu, još jedno srebro. Sigurno da nam nije na čast da sad imamo imidž Hrvatske u nogometnom svijetu sa navijačima koji su išli u Grčku se tuč, a ne mogu na stadion i još jedna osoba koja. To je jako loše. Vidjeli ste.